stvarno pokazao se u punom sjaju ove godine Gastro Advent, zahvaljujući našoj Olji, naravno našoj, našem domaćinu turističkoj zajednici Splita. Drago mi je što je naš župan ovdje, a posebno je drago što nam leđa čuvaju omiški gusari koji su 200 godina imali razna događanja na području Omiša koja su trajala i pomorska i gastro događanja i koja ćemo tek otkrivati, nadam se.